času prisjećanja na pogibiju naših branitelja, policajaca, crkva vas kroz ono što su mogli najviše dati, a dali su svoje žene. Času prisjećanja na pogibiju naših branitelja, policajaca, crkva vas zazivati našega spasitelja i moliti se za naše pokojne branitelje. Čitanje knjige mudrosti. Pravednik, ako i umre prije vremeno, naći će mir, jer duljina dana ne čini starost časno, niti se ona mjeri brojem godina, već razboritost. Malo vremena dugo je živio, jer mu je duša bila draga gospodinu, on ga je hitro izbavio od zloće oko njega. Vjeri gospodina. Hvala. Dragi prijatelji. Tehnike blokiranja. Od udarca sa napadom palce, odnosno motke. Kada od udarca sa strane? Ho! Kada sa druge strane udarca? Ho! Kada udarca dalje nisko? Ho! Sa druge strane nisko? Ho!
bar. Gotovo, hvala. Samo stavi tamo iz odraža. Aj, pusa. Bro. To vam je puška za ustavljivanje. Jes došao, a bo. Jesamo, pa ne mogu ja, imamo i tamo. Sve opušta.